nažalost, činjenicu da smo nerijetko svjedoci ubojstava žena u Hrvatskoj. Odgovor vlade, odgovor kaznene politike, onda ja se nadam i Hrvatskog sabora koji će usvojiti ove izmjene, da ovako povišene kazne i sankcije djeluju i preventivno i odvrate počinitelje ovih najgorih kaznenih djela na njihova počinjenja. Što se tiče ostalih tema, bitne su i ove ekonomske o kojima smo govorili, naravno danje pred smanjivanja inflacije, dobar sentiment poduzetnika o općoj gospodarskoj klimi u Hrvatskoj, što je itekako optimistično u ovom važnoj godini koja je pred nama. I ove druge teme su, čini mi se, ministri temeljito pojasnili, pa imate neko pitanje o bilo kojoj temi, izvolite.